Bok ljudi, ja sam Daniel. Postoji puno kontroverznih filmova koje govore o vjeri, ali malo koji je uspio podići toliko prašine kao film o Noji. Ova starozavjetna interpretacija sveopćeg potopa uspjela je potopiti skoro svaku sličnost sa događajem iz knjige Postanka. Ali tu problemi tek počinju. Istaknut ćemo vrlo kratku listu sličnosti filma sa biblijskim tekstom. Dakle, tu imamo Novu i dio obitelji, čamac, vodu, životinje. Sve ostalo je puno bliže nekim deprimirajućim bajkama u kojima nemate niti pozitivnog glavnog lika, niti sretan završetak, niti smisao. Znate onaj osjećaj kada se probudite u rano ujutro, neispavani, pogledate se u ogledalo i pitate se kakva vas to karikatura gleda sa druge strane. E pa taj osjećaj možete dobiti kada gledate ovaj film. A to nije ugodan osjećaj, znate i sami. Jeste li znali da je uobičajeno ime za Boga u drevna vremena stvoritelj? Naime, to je upravo ideja koju režiser filma želi nametnuti. Istina je da se Bog spominje u Starom Zavjetu kao stvoritelj nekoliko puta, ali što je to za otprilike 3000 mjesta gdje se spominju imena sa toliko bogatim značenjima? Jahve, Adonaj i Elohim. Bog jest stvoritelj, ali nije i samo stvoritelj. Pa sad, ako ćemo pravo, nije ni u filmu Bog samo stvoritelj. Tu moramo biti iskreni. On je također i manijakalni ubojica, mrzitelj ljudskoga roda i ljubitelj životinja. Njegov je plan iskorijeniti sav ljudski rod jer se pokvario i spasiti one koji su jedino bili nevini u svemu tome, a to nisu Noa i njegova obitelj, kako piše u Bibliji, nego su to životinje. Izgleda da uopće nije važno što je čovjek kruna Božjega stvaranja i da su životinje tu da služe čovjeku. Čarobni evolucijski obrat sugerira upravo suprotno. Čovjek radi barku da bi spasio životinje od velike poplave, a kad ih spasi, može mirno umrijeti. Čini se da je ipak majmun kruna stvaranja. Blago njemu. Jeste li znali da u rajskom vrtu zmija, koja je bila đavao, i za sebe je ostavila svoju zmijsku kožu, koju su Adam i Eva ponijeli sa sobom, a koja se koristila u drevna vremena kada su očevi blagoslivljali svoju djecu? Dakle, očito nema nikakve veze što je Stari Zavjet prepun blagoslova koje su očevi upućivali sinovima koji su činili, zamislite, bez zmijske kože, ali sa čestim spominjanjem Božjega imena, a koji nije stvoritelj. Jeste li znali da je Noa bio također pokvaren čovjek poput svih na zemlji i on će sigurno umrijeti nakon što odvede životinje na sigurno? Iako jasno piše da je Noa bio pravedan i neporočan i da je zbog toga zaslužio milost u Božjim očima. Jeste li znali da je u početku bilo ništavilo? Da su Adam i Eva imali 3 sina? Da je Noin otac Lamek umro dok je Noa bio mali? Jeste li znali da je Jafet najmlađi Noin sin? Da je samo jedan Noin sin imao ženu? Ako ste pogledali film te znate te stvari, potičem vas na svojevrsno otkriće pod kutem od 180 stupnjeva ako otvorite prve stranice Biblije i pročitate 6, 7, 8 i 9 poglavlje. Mi smo svi stvoreni da budemo sveti. I puniti glavu i srce sa slikama koje sa time nemaju veze može biti opasno. Prošlost je puna samo filmova koji su dokumentirano nadahnuli mnoge ljude na zločine. Ne želim ih reklamirati, te im neću spominjati imena, ali recimo samo da ima toga podosta. Iskreno, ne vjerujem da će film o Noji nadahnuti bilo kakav val nasilja, iako nasilne scene tamo nisu rijetkost. Ali poanta je u tome da sve ono što vidimo ispred sebe na ekranima može nas nadahnuti na način da ćemo početi razmišljati ili djelovati onako kako smo vidjeli na filmu. Ne bi bili prvi u tome. Nemam ništa protiv pjesničke slobode ako je napravljena kako treba.
Evo jedan banalan primjer. Kineski zid je sagrađen u Kini. Ali jednom se pojavi umjetnik i piše knjige o tome kako je kineski zid sagrađen u Kanadi i da nije napravljen od kamena, nego od kartona. A ako dotičnom piscu neko prigovori da to nije istina, on će samo reći da je to njegov način umjetničkog izražavanja. Malo sutra će ga neko uzeti ozbiljno, iako je danas sve moguće. Ne možemo zamijeniti istinu za laž, ne možemo zamijeniti dobro za zlo i reći pjesnička sloboda. Pa iskreno, ne bi se kladio da će ljudi iz Kina pohrliti u knjižare kupiti Bibliju, jer ih je ovaj film dodirnuo na taj način da jednostavno moraju upoznati tog Boga koji je odlučio uništiti cijeli ljudski rod. A čak i kad bi to bilo točno, i da film ima pozitivnih vrijednosti koje trebamo nasljedovati, cilj ne opravdava sredstvo i nikada se sa lažima ne može doći do istine. To bi bilo nešto kao da smo žedni i želimo popiti čašu vode koja je ispred nas. Znamo da je u toj čaši morska voda, ali sebi kažemo da nema veze jer voda je voda. Oni koji su probali to popiti znaju da ima veze. Nije sve jedno. Apsolutno ne. Sjetimo se riječi svetoga Pavla kada jednom kaže: sve provjeravajte, što je dobro zadržavajte, uklanjajte se svakome zlu. Klonimo se i ovog filma i neka vas sve blagoslovi dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti.